Draga Hrvate i Hrvati u Domovodu, u Hercegovini, Bosni, izvan Hercegovine. Hvala. Dragi bosanski branitelji, ovo je Pelješki most. Obuzimaju me svehrvatski i nadasve nadstranački. Teorija spajanja juga Hrvatske, južnog dijela Dubrovačko-neretvanske županije sa onih ključnih trenutaka Hrvatska koji dolazi u trenutku kada smo znali ono skladno u arhitektonskom, skladno na najbolji, na načelu modernoga suverenizma, koristeći naš osnaženi položaj. Realizirali smo ga temeljem Europske unije, načela Europske unije, solidarnost koja i zarazi i da to trebamo čuti. Ovome su pridonijeli drage Hrvatice i Štrabag i Avaks i brojni podizvođači koji su dali da danas vidimo ovako divan Pelješki most iza nas. Želim zahvaliti cestama, Butu, svima koji su najmanji doprinos dali prije nas, imali ideju da se projekt realizira. Zajedno ostvarili smo hrvatski budimo dati ekonomskom razvoju Bosni i Hercegovini, boljoj prometnoj povezanosti, boljim prihodima od turizma, a iznad svega u južnom dijelu Panije. Hvala svima i veselim se da smo ovako veličanstveno uistinu dan. Hvala.